Dobar dan svima. Ja ću vam danas dočarati kako razmišljaju matematičari. Zašto vam to može biti zanimljivo? Svi mi želimo biti racionalna bića, želimo u svakodnevnim situacijama razmišljati i rasuđivati razumno, ne čineći pritom neke od čestih logičkih pogrešaka, koje pak nažalost danas čujemo i u mnogim medijima. Kako matematičari imaju višegodišnju tradiciju, čak 2000-ljeća, strogog deduktivnog rasuđivanja, nama možete vjerovati barem po tom pitanju. Prije nego vam kažem nekoliko riječi o vlastitom znanstvenom radu, vratit ću se skroz na primjer iz stare Grčke. Jedna od najpoznatijih i svakako najprevođenija matematička knjiga su Euklidovi elementi. Euklid je u 13 svezaka obradio manje više sve što su Grci znali u vezi matematike u njegovo doba. Euklidovi elementi danas nama čine izvrstan primjer izgradnje jedne matematičke teorije. Konkretno, Grci su se najviše zanimali za geometriju, dakle neku elementarnu geometriju, odnosno odnose između geometrijskih objekata. On je u svojim knjigama vrlo precizno izgradio teoriju, počevši od najosnovnijih principa ili ti aksioma, te koristeći strogo deduktivno rasuđivanje. Nešto novija disciplina je matematička analiza i to je područje mog znanstvenog istraživanja. Mene prvenstveno zanimaju integralne transformacije, ali kako bi sve bilo nama bliže, predoći ćemo to kao izvjesne transformacije signala. Signale možete doživljavati kao zvukove, slike, video ili neke druge podatke koje trebate na neki način transformirati i prebaciti u neki drugi oblik. Transformacija signala, dakle, uzima jedan signal, vodi se nekim pravilima prema kojima mu pridruže neki drugi signal. Ono što je meni zapravo najzanimljivije je dokazivanje neprekidnosti transformacija. To znači, ako ulazni signal malo promijenimo u nekom smislu, to mora rezultirati samo najviše nekom malom promjenom signala na izlazu. E sad, kako su kod mene signali vrlo apstraktni, ono mogu biti bilo što u konkretnim primjerima, ja se također ne mogu pouzdati ni na kakva mjerenja, nego zapravo moram također strogo deduktivno zaključivati kako bih izgradio neku malu teoriju ili svoj doprinos njoj. No, pustimo sad matematičke teorije, idemo testirati vaše deduktivno rasuđivanje. Ovo je vrlo stari eksperiment koji je ponovljen više puta tijekom godina i gotovo uvijek uz relativno slične rezultate. Zamislimo da imamo špil karata koje imaju zapisane neke cijele brojeve na jednoj strani, dok im je poleđina crvena ili plava. Koje od ovih karata koje vidite trebamo okrenuti kako bismo provjerili sljedeću tvrdnju. A tvrdnja je, ako na karti piše paran broj, tada je njena poleđina sigurno crvene boje. Što mislite? Drugu i treću. Čuo sam nešto, kao neko rekao drugu i treću. Ako tako mislite, onda ste u većini, ali niste u pravu. Naime, nažalost, čak manje od 10% ispitanika je ispravno odgovorilo u originalnom eksperimentu. Ono što nas zbunje možda ta crvena karta, ali ona nije problematična. Problematična je zapravo plava karta, jer ako na njoj piše paran broj, onda bi njena poleđina morala biti crvena, a ne plava. No, gledajte, ono što želim pokazati, zapravo većina ljudi puno lakše logički rasuđuje kada gledaju društveni kontekst, ukoliko je problem u nekakvom međuljudskim, recimo, odnosima. Konkretno, ako imamo neko gazirano piće, imamo pivo, neku stariju osobu i dijete, i sad recimo da zaposlimo izbacivača u nekom kafiću i damo mu jednu jedinu uputu. A uputa je, osobe koje piju alkohol moraju imati barem 18 godina. On će sigurno već intuitivno znati kako treba postupati. Doći će, dakle, do nekoga ko pije sokić, to me baš briga, mora provjeriti ko pije pivo. Starijeg čovjeka neće niti gledati, on može piti što hoće i da, što pije ta djevojčica. Jel? Dakle, on mora ispitati ko pije pivo i što pije klinka, jel, na slici. Ako tako formulirate problem, većina ljudi će ispravno odgovoriti. Vidite, što zapravo može pokazati da u svakodnevnom životu mi često reagiramo intuitivno, pa čak i kad su pitanje logičke veze, odnosno logičke relacije. Matematičari pak idu na drugu stranu, prema apstrakciji. Matematičari zapravo preferiraju
formulirati sve izjavne tvrdnje u svojoj vlastitoj notaciji, terminologiji, mogli bi čak reći u vlastitom jeziku. Tako recimo, matematičari su izumili posebni simbol za negaciju, što znači ne P, odnosno nije tako da tvrdnja P vrijedi, pa imamo posebni specijalni simbol za takozvanu konjunkciju koja znači vrijede tvrdnja P i vrijedi tvrdnja Q, imamo posebni simbol za ili, dakle vrijedi tvrdnja P ili vrijedi tvrdnja Q, čak i za logičku implikaciju, znači ako tvrdnja P vrijedi, tada vrijedi tvrdnja Q, što smo imali malo prije, te takozvane kvantifikatore koje čitamo za svaki i postoji. U tom jeziku početnu tvrdnju možemo formulirati naprosto tako, za svaku kartu, ako je ona parna, tada je ona crvena. Jel? Negaciju sad jako lako možemo čitati. Negacija te tvrdnje znači postoji karta koja je parna i nije crvena, dakle plava. Što mi zapravo trebamo ispitati? Da li se na stolu nalazi protuprimjer, a protuprimjer je karta koja je istovremeno parna i plava. Evo. Znači mi stvari jedino trebamo ispitati karte za koje sumnjamo da su možda plave ili i parne istovremeno. Prema tome za koje vidimo da su ili parne ili plave, u sumnje da su možda oboje. Jel? Ali lako je bilo za onaj jednostavan primjer sa četiri karte. Evo zašto nam doista treba apstrakcija. Pogledajte sljedeći problem koji je malo složeniji. U ovom problemu imate troje djece, nazovimo ih Ana, Branko i Cvjeta. Oni su optuženi za konzumaciju alkohola. I prilikom ispitivanja izjavili su sljedeće. Ana kaže Branko je pio, ali Cvjeta nije. Branko kaže ako je Ana pila, pila je i Cvjeta. A Cvjeta kaže ja nisam pila, ali barem jedno od ostalih dvoje jest. Pretpostavimo recimo da znamo da su pila točno ona djeca koja su i lagala. Ko je na kraju pio, tko je lagao? Recite mi sad. Nemojte se brinuti, niti ne očekujem da znate odmah odgovoriti na ovo pitanje. U stvari, to bi bilo krajnje nevjerojatno. Ali sistematičnim pristupom, jel, mi možemo to lako razriješiti. Popišemo sve moguće slučajeve. Svaku izjavu prebacimo u matematičku notaciju. Dakle, u svakom slučaju, vidite s lijeve strane, ukoliko je dijete reklo istinu, pišem točno tu izjavu, ukoliko lagalo, pišem negaciju. Evo, idem po redu i vidim u kojim slučajevima sve tri izjave mogu biti istinite. Da vas poštedim truda, samo jedan slučaj preostaje, dakle, Ana i Cvjeta su lagali pile. Vidite, mi uopće ne trebamo biti nekako super inteligentni da bismo riješili taj zadatak ako imamo sistem, ako imamo metodu. Jel? Dobro, sad matematičari... Čime se bave? Dakle, matematičari u nekim svojim teorijama zapravo često i ne modeliraju više probleme iz prirode, kao što smo malo prije rekli, recimo ili stvarnog života, nego recimo razviju svoju teoriju koja je možda bila motivirana nekim konkretnim problemima, ali na većem nivou apstrakcije naprosto moraju rasuđivati samo isključivo logički, bez ikakve empirijske potvrde. Tako, na primjer, možete dobiti neke naizgled paradoksalne rezultate, kao što je sljedeći. Uzmite jednu kuglu, možete li vjerovati da je nju moguće razrezati na konačno mnogo dijelova, tako da od tih dijelova možete sastaviti dvije kugle jednake onoj polaznoj. To zvuči doista nemoguće, kao da nema smisla. Jel? Dakle. Zašto nam to zvuči paradoksalno? Zato što mi uvijek pretpostavljamo da postoji neki zakon sačuvanja, možda zakon sačuvanja volumena. Jel? Dakle, kako može biti volumen jedne kugle i jednak volumen dviju takvih istih kugala. Ali dobro, možda volumen nije očuvan, gustoća nije konstanta, možda zakon sačuvanja mase. Ali dobro, možda i masa prerelativna, što o recimo zakonu sačuvanja broja točaka. Ali kugla ima beskonačno mnogo točaka i vidite, dakle, zbog beskonačnih brojeva tako možemo doći do nekih paradoksalnih situacija koje u stvari sasvim regularno vrijede i mogu se dokazati apstraktno u nekoj matematičkoj teoriji. E sad, iz ovog što sam do sad rekao, mogli biste možda malo krivo pomisliti da je jedina metoda u matematici zapravo stroga logička dedukcija. Znači, matematičar sjedi i razmišlja, dok mu ne sine neka ideja nekad puno kasnije. To zapravo nije sasvim istina. U matematici također veliku ulogu igraju heuristika i eksperiment, ne baš toliko kao u recimo empirijskim prirodnim znanostima, ali se također su bitne, jel, u svakodnevnom matematičkom istraživanju. Pogledamo dva relativno jednostavna primjera. U prvom primjeru imate n točaka na kružnici i sad tražimo od vas da pospojite svake dvije tetivama. Koliko najviše presječnih točaka možete dobiti na taj način.
Sad, možda ne znamo baš odmah odgovoriti na ovo pitanje, ali znamo crtati, znamo brojiti, jel? Pa probamo, za 3 točke, 4 točke, za 5 točaka dobijemo 5 presjeka, za 6 točaka 15, probamo za 7, probamo za 8, složimo to sve u tablicu i sad ovo postaje problem tipa nastavite niz, jel? 0, 1, 5, 15, 35, 70, što dalje? 100, 200, dobro, nije važno, zapravo dođe 126, ali nama je u stvari mnogo bitnije ovdje naći egzaktnu formulu. Ja bih htio naći formulu koja vrijedi općenito u ovisnosti o broju n. E sad, ovdje će nam pomoći sljedeći zanimljivi alat koji se zove online enciklopedija cjelobrojnih nizova. U tu enciklopediju naprosto upišete početak svojeg niza, ona će vam izbaciti da je riječ o nizu srednjim brojem 332 i dat će vam čak i lijepu formulu koja se čita n povrh 4. Ovoga se ne morate previše bojati, ovo je zapravo samo kraći zapis za broj načina na koje možete odabrati 4 elementa od n različitih objekata. U svakom slučaju dobili smo neku formulu, možemo se pitati kako bi sad dokazali zapravo da je rješenje doista n povrh 4, pa možda sad primijetimo, aha, zapravo svako presjecište je određeno četirima točkama, ali nije važno, enciklopedija nam čak navodi i spomenuti problem, opisuje njegov rješenje itd. Zapravo ovo je odlična pomoć za sve probleme tipa nastavi niz koji vam neko možda izrazano da može zadati. Jel? Ukoliko postoji ikakva pravilnost, ikakva logika u formiranju tog niza, enciklopedija će naći taj niz kao primjer, sugerirat će vam možda jedan ili više rješenja. Zapravo u rješenji u enciklopediji se nalaze i neki nizovi koji nisu nužno povezani uz matematiku, tako na primjer 100.000 niz u enciklopediji je zapravo naprosto broj zareza na jednoj kosti majmuna iz kamenog doba na koji su ljudi iz paleolitika zapravo nešto bilježili. Vjerojatno su nešto brojili. Tako. Svačega ima. Drugi primjer također nije previše kompliciran. U drugom primjeru recimo da vam je neko zadao sljedeći zadačić, pojednostavite izraz, ali ste zaboravili kako se on računa s logaritmima. I sad, nikako se ne možete sjetiti, utipkate u Digitron, neki klasični, najjednostavniji, koliko već decimala možete izračunati i vidite vi sad koliki je to decimalni broj, ali ne možete dobiti baš egzaktno rješenje. Zaboravili ste kako se to radi. Postoji sljedeći zanimljivi alat koji vam može pomoći, takozvani inverzni simbolički kalkulator. On radi zapravo suprotno od klasičnog kalkulatora. On uzme decimalni zapis, a morate mu dati dovoljno decimala, i on pokušava naći egzaktni brojevni izraz koji njemu odgovara. Nekad postoji više kandidata, ali ako date dovoljno decimala, naći će neki najrazumniji, najjednostavniji brojevni izraz koji počinje s tim decimalnim zapisom. U našem slučaju on bez problema prepoznaje log 5. Eto, to je rješenje. Sad, to još uvijek nije sasvim dalo postupak, ali kad znamo što je rezultat, može nam to opet pomoći i kod rješavanja. E sad vidite kako su zapravo ti matematičari, kako su oni svjesni da mnoge njihove teorije su prilično apstraktne i kako bi ih približili i sebi samima, a i drugima, oni zapravo često dolaze na ideju da daju neke dosta duhovite nazive svojim rezultatima ili da ih formuliraju na neki relativno slikovit način. Tako recimo postoji sljedeći rezultat koji se zove teorem o češljenju ježa. Dakle, uzmite ježa i počešljite ga. Morate paziti, kako god to radili, nikad nećete uspjeti postići da sve bodlje budu polegnute i da nema prekida u smislu da niti jedna bodlja ne strši u odnosu na okolne. Evo, postoji dakle i precizna formulacija tog rezultata za koju treba jasno znati neke definicije, ali već sad ste shvatili recimo otprilike ideju. Drugi, dakle, dosta slikovit rezultat. Neki od vas su čuli za takozvani teorem o sendviću. E, postoji i teorem o sendviću sa šunkom. Što to znači? Imate sendvič, što znači da se on sastoji od gornjeg peciva, nekog srednjeg dijela koji je dakle sadržaj sendviča i donjeg peciva. Sad, vi ga možete u jednom potezu razrezati duž neke ravnine, tako da svaki od tri dijela sendviča raspolovite po volumenu. Evo. Dakle, opet sad, ako želite strogo formulirati o čemu riječ, zapravo ti dijelovi sendviča su neki skupovi u trodimenzionalnom prostoru, jel? Ali već ovo je dovoljno slikovito da recimo možemo mnemotehnički lakše zapamtiti rezultat. E sad, matematičari čak idu i toliko daleko da pišu članke o vlastitom humoru, pa onda navode neke česte pošalice, pa diskutiraju koje od njih su smiješne, koje nisu smiješne, zašto su smiješne, zašto nisu smiješne, jel?
Dakle, želite možda neki matematički vic? Imali smo neke logaritme. Što viče utapajući matematičar? Log, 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 log. To je recimo jedan. Može još jedan. Dobro. Zašto profesor matematike ne priča u snu? Zato što on priča u snovima svojih studenata. Aha. E sad, kakvi su snovi, o tom potom. Na dobro, pustimo sad čalu na stranu. Zaključimo samo da svi mi zapravo u svakodnevnom životu želimo razumno, koliko je moguće, zaključivati, rasuđivati, ne čineći pritom logičke pogreške. U tome smo vidjeli, mogu nam pomoći matematičke metode i alati. Ukoliko im pak niste vični, sjetite se da među vama žive matematičari koji će vam rado pomoći u tome. Hvala.